Danas je tjednik Nacional objavio na svojoj naslovnici jednu laž, pa ću ovom prilikom demantirati, a dopustit ćete mi i mali uvod da napravim. Nacional je u jednom od svojih prošlih brojeva napisao kako sam promijenio frizera i kako se šišam sada tamo gdje se šiša premijer, što je notorna laž, a pomalo je i smiješno. Nakon toga je imao objavu da sam angažirao posebnog savjetnika za medije, to se također, naravno, nije dogodilo. U prošlom broju naveli su kako odlazi državni tajnik iz mog ministarstva, a na vladi je imenovan novi državni tajnik koji dolazi u moje ministarstvo. Također, tijekom ovog ljeta, slikali su me s leđa dok sam na plaži ulazio u more sa svojim djetetom i onda su komentirali moje kupaće gaćice. Ne mogu se ne nasmijeti. Rekao sam u nastupu na RTL televiziji na pitanje jesam li ikad telefonski razgovarao sa gospodinom Škugorom, da nikad nisam telefonski razgovarao s njim, da nikad nisam razmijenio poruku s tim čovjekom, da nemam njegov broj i da ga poznajem površno. I to je jedina istina. Prema tome, evo, naveo sam vam nekoliko primjera u kojem smjeru ide pisanje tog tjednika, a i sam DORH, koliko vidim iz nekoliko medija, je potvrdio da s tim čovjekom nisam nikada telefonski razgovarao. Evo, to je sve što vam ja imam reći na tu temu.